Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što izdvajamo. Oporbeni političari o gradskim aktualnostima. U goste nam dolazi kapetan udruge Lađara Zagreb. Besplatan ulaz u etnografski muzej tijekom vikenda. Dok se ljeto većinom naziva sezonom kiselih krastavaca, neke odluke aktualne gradske vlasti naišle su na itekakve reakcije građana, ali i oporbenih političara. Radi se o takozvanom blokovskom parkiranju koje bi trebalo zaživjeti početkom rujna, a dodatan problem za sve one koji žive na Trgu Republike Hrvatske je to što su im ukinuta parkirna mjesta te se izgradila biciklistička staza. Biciklistima očekivano odgovara. Prvi put danas isprobavam ovu štraftu, tako da ne mogu reći, možda kad se vraćam iskustvo, ali evo, odlučio sam isprobati. Meni se sviđa, ja sam godinu na biciklom, što više tog, to bolje. Dobro, znači ovo vam je okej rješenje. Pa okej, za sada, šta znam, nemam problema. Vozačima očekivano ne odgovara. Treba biti više parkirnih mjesta. Može nekako potrebno. Ukinuli i s jedne i s druge strane, što mislite o tome? Ljudi se bune, stanari. S druge strane nije ti bilo, nego samo tu ispred faksa. Ali to je bilo par mjesta. Tako da. Ali u špici kad je zima, proljeće, kad dođe advent, znate, svako mjesto znači ne. Pa jasno, jasno, ali ono što bi stvarno riješilo problem je jedna podzemna garaža. Ono što sam primijetila je da tamo u onoj ulici, znači koja ide u produžetku, je biciklistička staza s jedne strane, pa se tu znači prebacuje na drugu stranu, što mi se čini opasno za bicikliste i za promet. Tako da evo, to sam primijetila, a da fali ovih parkirališnih mjesta, uvijek fali. A upravo o tom sigurnosnom pitanju, na kojeg trebaju posebnu pozornost od neki dan obratiti i vozači i biciklisti, bila je jedna od teme presice šefa stranke Plavi grad, odnosno proaktivnog gradskog skupštinara Ivice Lovrića. Vrlo ovdje diskutabilno, to je da je ova južna biciklistička staza tako postavljena da u biti u duljini od 50 metara će automobili dva puta sjeći tu stazu. Znamo koje su ovdje gužve i time će biti iznimno ugrožena sigurnost biciklista. Ja ovdje s ovog mjesta želim već unaprijed najaviti Tomaševiću da ukoliko se bilo kojem biciklistu nešto dogodi u ovih ovdje 50 metara staze, da će on izravno biti odgovoran. Gledate prostor između Hrvatskog narodnog kazališta i Pravnog fakulteta, gdje su do neki dan bila parkirališna mjesta, no zašto ne bi još malo otežali vozačima u centru život, pa ih ukinuli, a olakšali život biciklistima. Pa će, pretpostavljamo, kad se svi vrate s mora i počne škola, već na tom potezu i onako gužovit promet biti još zakrčeniji i manje protočniji za automobile. Zašto smo ovdje na ovom mjestu? Zato što je upravo ovih dana ovdje ukinuto negdje preko 20 parkirnih mjesta u prvoj zoni. Jednostavno su ih prebojali u biciklističku stazu. Bez ikakve najave, bez komunikacije s građanima. Sjetimo se onih najava o transparentnosti i toj dvosmjernoj komunikaciji. Evo što kažu iz grada na kritike da su preko noći, kada je većina stanara na moru, doslovno prefarbali parkirališna mjesta u biciklističke staze. Kako znači, postojeću ti infrastrukturu gradimo, tako i postojeće biciklističke trake i staze spajamo. Znači, konkretno, veliki isto bio medijski interes za priježu Đure Deževića, koji je sad dovršen je ovaj dio koji se odnosi na proširenje jedne trake da bi se omogućilo prometovanje biciklista zajedno u dijeljnom prometu sa motornim vozilima. Iz tog razloga je Deževića jedna traka poprilično široka, a druga je normalne širine, jer opet na razini regulative i zakona to je propisano, znači da se bicikl kreće po tom dijeljenoj prometnoj traci. No, osim što je Lovrić kritizirao Tomaševića u zeleno-lijevu vlast zbog novih spomenutih biciklističkih staza, odaslao mu je žestoke kritike oko novog prijedloga blokovskog parkiranja. Tomašević je došao na ideju da stvar okrene potpuno naglavački. Da postojeće tri zone pretvori, čini mi se, u 24 i da u taj neki krug od u radijusu od 1 km vi ne možete nigdje drugo koristiti povlaštenu parkirnu kartu. To će izazvati jedan opći nered i kaos, a posebno će otežati život građana Donjeg grada. Znamo da je Donji grad pogođen potresom, da je taj potres ostavio velike tragove, da je dio naših sugrađana iselio iz Donjeg grada, da
Oni nisu krivci što žive u onoj zoni gdje dolaze svi ostali Zagrepčani i žele parkirati. No što će stvoriti najveće probleme Zagrepčanima koji imaju povlaštene parkirališne karte? Mi trenutno imamo model, ako parkirate ovdje na Mažurancu i tu stanujete, da možete otići na posao ujutro u Novi Zagreb i parkirati tamo, koristiti tu povlaštenu kartu, a recimo naši sugrađani iz Novog Zagreba koji imaju potrebu doći u prvu zonu, dođu ovdje, parkiraju, kad obave svoj posao, vrate se natrag. Međutim, ta rotacija više neće biti moguća. Najvjerojatnije će se dogoditi da će naši sugrađani ostavljati automobile 24 sata parkirane na tom mjestu. U sustavu naplate povlaštenih parkirnih karata je trenutno oko 30.000 Zagrepčana, a kako će novi model izgledati i hoće li prouzročiti probleme koje je naveo Lovrić, vidjet ćemo već za 20 dana kada bi novi sistem blokovskog parkiranja trebao stupiti na snagu. Aktivan je bio još jedan političar koji je već najavio da će ići u utrku za čelnog čovjeka grada. Radi se o Davoru Bernardiću koji je komentirao poskupljenje privatnih vrtića, raskid ugovora s pročistačem te još poneke aktualnosti. Od 150 do 250 eura poskupit će privatni vrtić u metropoli. Problem za sve one roditelje čija su djeca ostala bez mjesta u gradskim vrtićima. Ta situacija je bila čak bolja za vrijeme prošle vlasti, zato jer je mjera roditelj-odgajatelj kompenzirala jedan dio te djece. S druge strane, sad imamo situaciju da je jednostavno ogroman broj djece neupisano u vrtiće i da su roditelji prisiljeni upisivati djecu u privatne vrtiće. A cijena je čak 500 eura za pojedine roditelje. Koji ne dobivaju jednako subvenciju kao roditelje čija su djeca dobila mjesta u gradskim vrtićima. Na to je, kao što znate, reagirala i pravobraniteljica za djecu koja je rekla da ne smije biti ustavne diskriminacije između djece i da cijena vrtića, privatnih ili javnih, mora biti identična. Stoga je i moj prijedlog da za sve roditelje koji su upisali djecu i pokušavaju upisati u gradske vrtiće, a za koje nema mjesta, to je ove godine 1400 djece, da se jednostavno napravi subvencija u iznosu, punom iznosu do cijene gradskih vrtića, to jest da ne bude razlike u cijeni između gradskih i privatnih vrtića. Na tom ćemo inzistirati jer je to jedino pravedno i ispravno. Dakle, roditelji i njihova djeca nisu krivi što grad Zagreb nedovoljnom brzinom gradi nove kapacitete vrtića. Još jedna važna tema za Bernardića je jednostrano raskidanje ugovora s pročistačem, za koje se još ne zna koliko će koštati grad. Sjećate se, to su ona sredstva koja su neslavno propala zbog šlamperaja. Dakle, dvostruka šteta. Izgubili su 323 miliona eura iz europskih fondova za obnovu vodovoda i sad će grad Zagreb morati platiti troškove penala preko 300 miliona eura, plus će preuzeti zbrinjavanje pročistača i mulja na tom pročistaču. Dakle, troškovi se višekratno penju. Pa postavlja pitanje prvom čovjeku grada oko treće faze razvoja pročistača, što je također bio jedan od razloga za raskidanje ugovora. Moje pitanje nek pokaže na kojem natječaju. Je li ima takvog natječaja? Takvog natječaja čak ni nema. I još jedna stvar i još jedna laž koja se provukla u javnom prostoru, a to je da će se cijena određivati dogovorno sa koncesionarom, sporazumno. To je neistina, to je laž. Zašto? Zato jer je ugovor raskinut jednostrano. Kad raskinute ugovor jednostrano, a ne sporazumno, onda morate platiti cijenu koja iznosi točno onoliko koliko kaže u dodatku C7 ugovora o samom pročistaču. Puno se govori o blokovskom parkiranju koje bi od 1. rujna trebalo zaživjeti na ulicama metropole. Bernardić rješenje vidi u nečemu drugome. Izgradnja novih garaža, stanari centar grada bi imali sasvim dovoljno mjesta za svoj parking i mogli bi tamo imati svoje parkirno mjesto. Na ovaj način, bez izgradnje javnih garaža, protiv čega je upravo bio Tomašević kad je ležao na Cvjetnom trgu, oni dodatno kažnjavaju građane centra grada koji su ionako pretrpjeli zbog toga što im grad Zagreb nije obnovio njihove objekte u potresu. Dakle, to je jednostavno jedan diletantski potez, jedan eksperiment kao i svi skupi eksperimenti koji su dosad koštali građane grada Zagreba kad je ova gradska uprava u pitanju. Postavlja se dosta pitanja i oko Jadranskog mosta na kojem radovi traju, traju i traju. Je li vama normalno da se 4 godine obnavlja ključna žila kucavica koja je praktički jedini koridor na zapadnom dijelu grada? U isto vrijeme, ako se sjećate, prije 3 godine Tomašević je izbacio zapadni Jarunski most
iz popisa prioriteta ove gradske uprave, da bi ga onda, nakon što sam ja opetovano trubio o tome, dakle na to sam upozoravao praktički svaku drugu preskonferenciju, sad kao vratio. No naravno, sredstava za realizaciju, volje, kapaciteta da se to napravi, dok su ovi na vlasti, sasvim sigurno nema. Čega ima, a čega nema, pokazat će vrijeme. Slušali smo to koji su problemi u gradu, a sada nešto ljepša priča. Članovi udruge Lađara Zareb i treću godinu zaredom odnijeli su pobjedu na maratonu Lađa i tako u trajno vlasništvo dobili štit Kneza Domagoja. Što im znači ovaj uspjeh, otkrit će nam kapetan Ivan Obad. Gospodine Obad, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Za početak, čestitke na ovom zaista velikom pothvatu. Jesu li se malo sada slegli dojmovi i emocije? Pa lagano poprimaju nekakav oblik, ali još je to u zraku, još se analizira, još se razgovara o tome i lijepo je biti član udruge Lađara Zagreb u ovom trenutku. Je se feštalo? Sigurno je, tu noć nije bilo spavanja. Pa feštali smo kako smo i veslali, znači temeljito i dobro i kvalitetno. Znači to je onda ovaj recept za uspjeh zapravo? Pa koliko truda, toliko mora biti opuštanje. Uvijek je to tako. Odmor je sastavni dio priprema. Na odmoru su sad vaši kolege, vi ste ipak morali u Metropolu natrag na posao. Jesam, takav posao imao da sam sad igrom slučaja završio tu i evo i kod vas, to mi je drago. Mi kada pratimo ovako preko televizijskih ekrana, zaista nam izgleda jako iscrpljuća ta utrka. Hoćete nam malo prenijeti kako to izgleda zapravo iz prve ruke. Traje, duža je nešto od više od 20 km, traje preko 2 sata. Pa evo, službeno vrijeme je bilo 2 sata i 15 minuta. Mi utrku krećemo sprintom i onda je to maratonski sport, znači idemo u nekakav tempo i to se održava. Svaki maratonski sport iz vas izvlači nekakve napore, nekakve psihičke granice morate proći i tako dalje. I to jest, ajmo reći da je ovaj sport u nekoj mjeri naporniji zato što imate svoje suveslače i ne možete tempo prilagoditi sebi nego ekipi i onda ako vam je teško, morate radi ljudi kraj vas nastaviti veslati, onda to još poprima drugi oblik težine i zapravo jako naporan sport ako idete na osvajanje zlata. Rekli ste zapravo da je bitna ekipa. Što ako neko zapne, ako na pola puta više nema snage, ako su mu sve lađe potonule? Pa bilo je takvi slučaj, imate osobu unutar lađe koja može zamijeniti tu osobu, ali mi se pobrinemo kroz pripreme da ne bude takvih slučajeva. Evo. Pogotovo kad idete na, kažem opet, na nekakvu medalju, morate biti sigurni da svi možemo to izdržati u nekom obliku. Kako izgledaju te pripreme? Zvuči mi dosta teško. Dakle, znamo da je maraton Lađa svaku drugu subotu u kolovozu, pa kada vi onda uopće počnete s pripremama? Pa evo, sad je završio maraton Lađa ovu subotu, mi imamo sad odmor nekakvih mjesec i pol dana i onda vam pripreme traju 10 mjeseci. Vi imate ovu zimu, znači 3 puta tjedno. Ako opet kažem, ako ste rekreativci, to ide manje, ako idete na nekakvu uspjeh, znači 3 puta tjedno trčanje, 3 puta tjedno teretana i to gurate tamo do 4. mjeseca. Nakon toga se prelazi na jarun i veslate. I to je u ukupnom trajanju 10 mjeseci. Imate samo jednu priliku, ta 2 sata i 10 mjeseci vam stane u taj trenutak. Vi svi dakle imate zapravo svoje stalne poslove. Možemo reći da vam je ovo jedan hobi, ali što vas gura da izdržite? Mislim da se 10 mjeseci pripremate. Znači, nitko ne živi od ovoga. Ovo je čisti hobi i to izvlači jako puno vremena. Odvajamo od obitelji, čak i posao nekad pati da bi to održavali. Što nas vuče tome, to je teško objasniti dok vi ne dođete na start, to odvozite i probate. Taj adrenalin koji vi doživite, rivalstva, neprijatelje veslačke koje stvorite, vas uvijek vuče da se vratite, da se dokažete i tako dalje. Neprijatelje, tijekom utrke jeste li onda nakon utrke svi prijatelji? Jesmo, to su pod navodnice. Znači, nakon što se završi utrka, uvijek se popriča o tome. Neko je ljut, neko je zadovoljan, nekome su suci krivi, nekome je trener kriv. Neko jednostavno, bez obzira na rezultat, došao samo profeštati i svi su mi generalno prijatelji na kraju dana. Kako je uopće počela cijela priča sa udrugom Lađara Zagreb, kada ste se osnovali, koliko imate članova, kako je sve to krenulo? Pa, ja sam osobno iz Metkovića i tu sam završio studij. I dok sam studirao, ja sam mogao u jednim dijelom trenirati za dole ekipe koje se nalaze u dolini Neretve. Kad mi je počeo posao, vi imate mali period godišnjeg i onda smo odlučili osnovati udrugu Lađara Zagreb sa par mojih prijatelja i tako smo krenuli. Mi nismo razmišljali da ćemo mi doći do ovih razina
I sad kako nas prati rezultat, kako je medijska pozornost malo više na maratonu Lađa, trenutno udruga Lađara Zagreb ima 3 muške ekipe i 1 žensku ekipu. Tako da je trenutno to u Zagrebu dosta popularno. Bitno je reći da ne moramo imati veze s neretvanskim krajem ljudi ako žele postati vaši članovi. Ne, jedino nam je jednostavnije predočiti ljudima koji su to vidjeli, koji su odole nekakvim porijeklom, nego osobama koje su iz Zagreba. Ali sad kako je to na televiziji, kažem, puno jednostavnije osobe dobiti, tako da u ekipi imamo bar 60% ljudi kojima je jedina poveznica maraton Lađa sa dolinom Neretve. Dobili ste sada, s obzirom na to da ste treću godinu uzastopno pobjedili, i u trajno vlasništvo štit Kneza Domagoja. Gdje će on biti? Gdje ste ga smjestili? Pa, trenutno nismo sigurni gdje ćemo ga držati, ali to je jedan od idućih ciljeva udruge, da stvorimo svoje prostore. Jer mi sad tih medalja i uspjeha imamo dosta, pa bi trebali izložiti. Možda ćemo nešto u suradnji s gradom Zagrebom napraviti da bude izložen na nekom mjestu javnom. Evo. Kako dolaze ovi vaši uspjesi, povećava li se interes za tome da se bude član vaše udruge? Pa kažem, evo, s rezultatom je puno jednostavnije. 70 članova trenutno imamo koji se aktivno bave. Neki su mlađi, neki idu na zlato, neki su rekreativci. Sve nudimo i mi kao udruga smo otvoreni da promičemo taj sport i bilo tko želi može se nama javiti i probati. Imate i žensku ekipu, kao što ste rekli. Kakav je interes kod žena? Pa, ne biste vjerovali, ali dosta velik. Njima je utrka puno kraća, oko 9 km, to vam traje 50 minuta. Prilagođeno je i, kažem, stvorili smo, lani smo, odnosno debitirala je ove godine udruga Lađara Zagreb na ženskom maratonu i osvojili su broncu, cure. Znači, vi samo postižete velike uspjehe. Pa, kad smo osnivali udrugu, ja to nisam mogao ni sanjati. Ja ne znam odakle sve to dolazi. Valjda dobro radimo, dobro smo ekipa i prihvaćamo sve ovo dobro što nam se događa. Imate li možda neki idući cilj koji želite postići? Tko je možda ekipa s najviše pobjeda, pa da pokušate srušiti neki takav rekord? Pa, možemo razmišljati o tome. To je ekipa udruge Lađara Komin. Možda bi trebali posvetiti još 2-3 godine, ali mislim da je ova generacija koja sad traje 5 godina malo na izmaku snaga. Uložili smo sad u mlade ljude, pa možda ako oni uspiju se dovesti do tih razina, pa da napadnemo u konačnici i taj najveći vrh. Ali kažem, to je trenutno malo daleko. Sretno na tom putu i naravno želimo vam ugodan odmor prije nego što počnu pripreme za maraton Lađa iduće godine. Evo, hvala vam na pozivu još jednom. Toplinski val, riječi su koje smo ovoga ljeta čuli nebrojno puta. Toplinski val nekako je lakše izdržati na morskim valovima, no evo kako se bore oni koji borave na asfaltu, slijedi Glas Zagrepčana. Pa, svako ljeto je vruće, nastojim biti ne vani u podne, a ostalo voda i tako. Ovi pojmovi koje prije nismo imali, toplinska kupola, super ćelija i ti neki pojmovi. Dosta mi je tih demagogija i, da ne kažem, prosto. Jel imate možda doma klimatiziran prostor, koristite klimu, ne? Koristim, ali ne cijeli dan, s vremena na vrijeme, po 10 minuta. Kad idete spavati, ostane? Ne, slučajno. Prije je bilo vruće, ali ne tak. Ovo su sad baš pritiski, neka teška temperatura, neki zrak je baš teški. Možeš tlak, sparine? Neka sparina je i baš grda sparina. Prije je znalo biti toplo. I u podne smo znali sjeno sušiti i sve i cvijetje prodavati, ali ovo je baš pritisak neki. Koristite li možda doma klimatizacijske uređaje? Nemam klimatizaciju, nemam. Od kuće mi je potres, kak je uništi, nemam klimatizacije. Vi vozite, kak se zove to? Trokolica. Trokolica, da. Znači, vozite trokolicu i po ovim vrućinama koliko je zapravo teško raditi vama? Halovesi, da li ste u koladu, da li na suncu, da li... Dobro, radite kao radnik holdinga na dosta zahtjevnom zadatku, na plus 35, evo kako to vam je. Dobro podnosite, ne? Moramo. Mora se. Dobijemo vodu od njih, biti od firme. Šta je sa smećem, kakva je situacija, jel teže možda čistiti smeće po ljeti ili ima nešto na što treba obratiti pozornost kad se ovako viskate? Pa jedino ovako možda radi hrane i... To je znači prvo što skladi. Da, i onda to si usmrdi po ovim vrućinama. Poremećeno sve. Što je poremećeno? Klima. Koji način? Klima. Pa zato više nisu niti ljeta ljeta, niti su zime zime. Evo, što vam smeta kad je ovo ljeto u pitanju?
Pa ovi toplinski valovi i one nevremena, oluje. I... Dolazi do propast planeti i gotovo je. Ko upropaštava planetu i šta je čovjek, gotovo? Čovjek se urotio protiv planete. A... Na koji način? Pa vidite šta radi, vidite šta se događaju, ratovi, potresi. Evo jutro se bio potres 4 stupnja u Ludbergu, osjetio se i u Zagrebu. A onda plus toga, ne samo, recite. Da li vi koristite klimatizacijske uređaje doma? Ne koristim jer mi smeta. Smeta mi pogotovo u tramvajima i ovamo kad pusti previše ovu klimu. Jedan dan mi se dogodio u 221, toliko je pustio da nismo mogli izdržati. Ili mislite da na neki način medijsko izvještavanje i ta cijela priča je možda prenapuhana oko vremenskih neprilika? Ne mislim da je prenapuhana. Objektivno je situacija očito drugačija nego prije. Što je drugačije nego? Češće se ponavljaju visoke temperature u duljim razmacima i bez one količine padalina kako je prije bile. Što kažete na te neke nove pojmove koje smo dobili? Superčelija, toplinska kupola i tako dalje. To nisu novi pojmovi, to su samo pojmovi koji su ušli u uporabu jer se češće dešavaju, ponavljaju i ljudi su počeli koristiti. S obzirom na godine, 72 je dosta dobro. Podnosim vrućinu. Vidim da je hodate usteš na 35 stupnjeva, nije vam problem? Pa moram, išla sam na pregled. A dajte li koristite vi klimu doma? Samo onu priručnu malu i ventilator. A kako bi građanima olakšali vruće ljetne dane, u Etnografskom muzeju odlučili su im omogućiti slobodan ulaz tijekom nadolazećeg vikenda. Tako se možete malo rashladiti, ali i uživati u lijepim izložbama. Etnografski muzej nudi mogućnost razgleda izložbi Intimni prostori svakodnevice autorice Zvijezdane Antoš, izložbe Tisije Kljaković-Brajić Oni, izložbe fotografija Marijana Jovića Umjesto tisuću riječi, kao i razgled stalnog postava narodnih nošnji Hrvatske. Također, radi velikog interesa javnosti, produžuje se trajanje izložbe studentica i studenata Novi prostor intime do 18. kolovoza. Zrinjevac je mnogima pravi spas kada se zateknu u centru grada na uzavrelom asfaltu. Prošetao je tim parkom i naš snimatelj Robert Remenarić. Čuli smo već da smo usred još jednog toplinskog vala, pa pogledajmo do koliko će stupnjeva ići sutrašnje temperature i stiže li nam možda kratko osvježenje. U Zagrebu će biti pretežno sunčano i vruće. Poslijepodne na širem području grada uz umjeren razvoj oblaka mogući su pljuskovi s grmljavinom. Vjetar većinom slab, najniža temperatura od 20 do 23, najviša dnevna oko 35 celzijevih stupnjeva. I u ostatku zemlje pretežno sunčano, te i dalje vruće i vrlo vruće. U drugom dijelu dana na kopnu nestabilnije uz jači razvoj oblaka, lokalno pljuskovi s grmljavinom mjestimice moguće izraženiji. Ponekog pljuska može biti i na sjevernom Jadranu, uglavnom u unutrašnjosti Istre. Vjetar slab na Jadranu do umjeren jugozapadni, najniža jutarnja temperatura od 17 do 22 na Jadranu između 23 i 27.
najviša dnevna uglavnom od 33 do 38 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će zbog visokih temperatura zraka i dalje nepovoljno utjecati na ljudski organizam, pa mu je neophodna dobra hidracija, lagana prehrana i izbjegavanje fizičkih napora u najtoplijem dijelu dana. Nemogućnost kvalitetnog odmora tijekom tople noći mnogima može utjecati na raspoloženje, koncentraciju i radnu učinkovitost. Preporuke za zaštitu od velikih vrućina dostupne su na mrežnim stranicama DHMZ-a i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, a poseban oprez savjetuje se u brizi za malu djecu i starije osobe te kroničnih bolesnika. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Želimo vam ugodan ostatak ovog vrućeg ljetnog dana. Hvala na pozornosti. Doviđenja.